Prijatelji moji, pogledajte ovo. Ovo su predsjednik Zelenski i predsjednik Donald Trump zajedno. Sjede na NATO summitu u Ankari, Turska. Ovo se dogodilo od 7. do 8. srpnja. I to nije bio običan sastanak, jer smo po prvi put vidjeli vrlo pozitivan Trumpov stav prema Zelenskom. Ukrajinski dubinski napadi i napadi srednjeg dometa nanijeli su toliko štete Rusiji, da u Trumpovim očima, što je donekle primitivan pogled, sada vidi Zelensko kao pobjednika, a on voli pobjednike. Zato taj pozitivan stav. I jedan od isječaka njihovih razgovora bilo je mnogo dobrih trenutaka. Pokazat ću vam samo jedan, jer je to toliko naljutilo Ruse. Kasnije ćemo pogledati njihovo ogorčenje. Ali pogledajte ovaj trenutak. Predsjednik Putin je rekao, volio bih se sastati u Moskvi. A ja sam rekao, znaš, moram se staviti u njegovu poziciju. Ne znam bi li on išao u Moskvu. Možda bi. Bi li ti išao u Moskvu? Teško je. Tamo ima puno ukrajinskih dronova, to je točno. On ne želi biti u toj prostoriji. On ne želi nikakav savjet. Dakle, Ukrajinci znaju. Zelenski zna da njihove sposobnosti za dubinske udare ponižavaju Rusiju. Trump to vidi. Dakle, Trump pita, bi li htio otići u Moskvu da se sastaneš s Putinom? Putin je, znaš, mnogo puta rekao, hajde da se nađemo u Moskvi. Zelenski kaže, hajde da se nađemo bilo gdje drugdje. I Zelenski kaže, ne mogu ići jer tamo ima ukrajinskih dronova, što smo vidjeli tijekom napada na moskovsku rafineriju. Tamo ima puno ukrajinskih dronova. Oni svakodnevno lete u Rusiju, tisućama kilometara. I to je duboko poniženje za Rusiju na ovom NATO summitu. Rusi to ne mogu ignorirati. Ovo je veliko, nije mala stvar. Boje se Sjedinjenih država. Uvijek pričaju o Washingtonu. Što će oni napraviti? Trebamo li napasti Washington? To je uvijek tema. Sada vam predstavljam jednog od najvećih brbljavaca koje je Rusija ikad vidjela, uz Grigorija. A to je Evgenij Goldman. Siguran sam da ste se već navikli na tog čovjeka. On će biti maknut sa scene u narednim godinama, ali trenutno je živ, zdrav i brblja o summitu. Sada slijede 2 minute. Pogledat ću cijelu stvar, jer on obično govori istinu tamo gdje drugi ne govore. Hej, dobro jutro, dečki. Svi smo shvatili da se cijelo naše vodstvo dovelo u ćošak svojim pričama. Sva ta sranja o sidrištu proširila su se posuda. Kroz vene, kroz rak i sad je to jebeno nestalo. Djed Trump je pohvalio Zelenskog. Rekao je da moramo udariti dublje. Dakle da, to je jedna od najvećih promjena u Trumpovom tonu. Uvijek je bio jako protiv Zelenskog. Ne znam, možda ga osobno jednostavno ne voli. Ali sada, kad vidi koliko su učinkoviti ukrajinski udari srednjeg dometa, govorimo o okupiranom južnom dijelu Ukrajine, autocesti Novorosija, uništenoj logistici i udarima dugog dometa, dubinskim udarima. Govorimo o ruskim rafinerijama nafte duboko unutar Rusije, na primjer Omsk, 2500 km od ukrajinske granice. Koliko su oni učinkoviti? Trump je pohvalio Zelenskog rekavši, idi dublje. Otprilike takav je bio ton, kao pobjeđuješ, sviđa mi se, idi dublje. A sada Evgenij Goleman kaže, djed Trump, predsjednik Zelenski je rekao da moramo udariti dublje. Dakle, dečki, pripremite se i udvostručite napore. Teška vremena su pred nama. I nemojte mi dovraga govoriti da širim paniku. Sada odjednom svi o tome pričaju i nitko više nikoga ne vrijeđa. To laganje i nepoštenje, svima je toga dosta. Dobro, malo brblja, skače s teme na temu, ali iz svake teme dobiješ djeliće istine. Sad je prebacio temu na laganje časnika i vodstva u Moskvi. Sad o tome priča. Lažu o Kupjansku, lažu o Konstantinovki. Rus izgovara ime Konstantinivka. Prestanite lagati predsjedniku. Može li netko tko stvarno ima muda doći i reći istinu o tome što se dovraga događa u ovoj zemlji? Vidiš, u tome je stvar. Jedan od simptoma toga da si Rus je taj da su bojari ili političari ili srednjerangirani dužnosnici loši. Car je dobar. Predsjednik je dobar. Dakle, Evgenij Goleman je izravno išao protiv Putina. Ali u ovom videu opet upada u zamku da su bojarini loši. Oni lažu caru koji je dobar. Prestanite mu lagati. Kad bi barem znao. Istina je da on zna. On je osmislio ovaj sustav. Ovo je njegova igra. Putin točno zna što se događa. Samo što su mu u njegovim proračunima ti ruski gubici prihvatljivi. Još jedno pitanje. Može li netko tko stvarno ima hrabrosti ući i reći predsjedniku istinu? Bilo je ljudi koji to redovito rade. To se uvijek događa. Netko kaže istinu i bude otpušten. U tome je stvar. Putin ne voli da mu itko naruši mentalnu sliku stvarnosti. On ima neku svoju sliku. Netko dođe i naruši je.
obično samo otpusti tog čovjeka. Ako je to važan čovjek kojeg se ne može samo tako otpustiti, onda će, znaš, izletiti kroz prozor. Dakle, ima ljudi koji govore istinu, ali oni će nestati nakon toga. To je problem u Rusiji. Ne onako kako Reznikov, ruski ministar za ekonomski razvoj, tvrdi da sustižemo i prestižemo Ameriku. Da, naravno. Na magarcima i mazgama ili što? U kojoj dobra ga ekonomiji? Danas mi je stigla mirovina, 4800 rubalja. Isuse Kriste. Oprostite što uzimam Božje ime uzalud, ali dovraga. Sjedim ovdje i razmišljam trebam li natočiti gorivo u auto ili jednostavno otići i sve popiti. Čak se ni ne bih napio. Nije dovoljno. Da, 4800 rubalja za mirovinu. To je džeparac za Europu. Koliko je to? To je 70 eura. Da, ruska mirovina je zapravo veća. To je oko 300 eura, nešto tako. Ali on je upravo spomenuo da je jedna od uplata bila samo 70 eura. Dakle, stvarno je sumorno. Kako god da gledate, kako god da množite tih 70, čak i ako dobijete 300, to je sumorno. To je loše. Pogledajte kako naši vojnici žive. To me potresa. Ponekad mi njihove žene priđu i kunem se, dođe mi da zaplačem. Plaća od 50.000 rubalja u Irkutsku. Kako vi, dečki, živite gore na sjeveru? Bio sam tamo u Murmansku, u tim krajevima. Vidio sam te gradove duhova. To bi mjesto trebalo biti oaza ove zemlje. Trebalo bi imati sve. Ovo mjesto bi trebalo biti oaza. Kina, sve vrste sportskih događanja. Sada govori o tome što je elita Rusije. A to bi trebali biti vojnici, jer se Rusija tako prikazuje iznutra. Vojnici su elita i oni bi trebali imati sve. Oni su heroji. To je ono što Amerika radi. Njihova vojska nije toliko učinkovita zato što imaju veliku vojsku, što i imaju. Njihova vojska je nevjerojatno dobra u logistici. Oni praktički vladaju svjetskom logistikom. Najbolji su u tome. Njihova vojska ide bilo gdje. Ako žele, dobiju McDonald's, Burger King u svojoj isturenoj bazi u Afganistanu. Da je to bilo moguće u prošlosti, mogli su dobiti recimo Jack in the Box ili bilo koji lanac brze hrane koji god spomeneš. Sad bi mogao reći, to je samo brza hrana. Ne, ali ako pogledaš logistiku, što znači dovoziti smrznute pljeskavice avionom i dostavljati ih u isturene operativne baze na neprijateljskom teritoriju, što god ti treba, dobit ćeš picu tamo ako ti treba. Dakle, on ovom rečenicom zapravo hvali američku vojnu logistiku. Oni dobiju kina, dobiju sve vrste sportskih događanja, dobiju zabavu, Rusi ne. I evo ruskog vojnika koji na papiru mrzi Washington, a hvali američku vojnu logistiku. Koliko je to šizofreno? Trebali bi izaći iz tih podmornica i živjeti kako god žele. Sad ću stati. Ova brbljarija traje u nedogled. Samo vam želim dati dnevnu dozu Jergenija Golmana, jer ovo rusko brbljanje uvijek izbaci dijelić istine. To nam daje sliku. Sada, prije nego što pređemo na prave vijesti o tome kakva je situacija s redovima za plin u Rusiji i koja je rafinerija pogođena, upravo sam vidio ovaj video jedne Ruskinje. Video je izašao jučer. Emocija je toliko stvarna da je moram podijeliti s vama. Poruka je stvarna. Vrlo je opasno. Postrojenje se ponovno evakuira. Kakva je ovo noćna mora? Mi smo jako daleko od mjesta gdje se sve događa. Dakle, ona misli na mjesto gdje se događa Ukrajinski rat. Zašto mi uopće patimo? Zbog čega? 1500 km od Ukrajine dok se tamo vodi rat. To nas nije trebalo dotaknuti jer je to bio tajni dogovor, nepisani dogovor između ruskog naroda i ruske vlade. Da se ruski narod ne petlja u vlast. Oni ne sudjeluju u demokratskim izborima. Nije nas briga tko nam vlada, sve dok nam se životi nastavljaju poboljšavati. Ovaj dogovor je upravo prekršen, jer ovdje je obična Ruskinja, 1000 km od Ukrajine, koja osjeća bol rata. To nije dio dogovora. A kada to nije dio dogovora, kada se dogovor krši, ruski narod može učiniti svoje, možda promjenom vlasti. Ali ipak, vlasti, zaustavite ovaj rat odmah, dosta, već je dosta. Ne možete zamisliti koliko truda i rada je potrebno da se sve ovo izgradi, svaki dan. Svaki radnik se muči na ovoj tvornici. Neke obitelji ne vide svoje najmilije, a vi gadovi, što radite? Možda je vrijeme da prestanete s ovim. Zaustavite to odmah. Dosta. Želite li uništiti posljednju veliku tvornicu? Što pokušavate postići ovime? Zašto činiti da toliko ljudi pati? Dakle, ovo je poruka prije svega ruskoj vladi. I ponajviše caru, jer oni to uvijek rade. Putinu. Zašto? Prestanite. Dosta je. Ne ratu. Dosta je. Vidite. Ne ratu.
Ova rečenica u Rusiji, otkako je počela invazija punog razmjera, predstavlja kartu za zatvor, kartu za kazne, ogromne kazne. Dakle, ako ovo izgovorite sada u javnom videu, ovu djevojku će vjerojatno pronaći. I ne kažem da će biti, ali mogla bi završiti u zatvoru. Ali će sigurno dobiti novčanu kaznu. Jer ovo diskreditira vlast. I možda bi čak mogli nekako pripisati i diskreditaciju oružanih snaga Rusije. Ima dovoljno tih bespilotnih letjelica, projektila i svega ostalog. S obje strane. Nađeš, možda ćemo napokon živjeti u miru. Koliko još? Sjajna poruka očajne Ruskinje. U redu, prijatelji moji. Ruska nestašica goriva. Pogledajmo video zapise ljudi koji stoje u redovima jer se pojavljuju novi slučajevi, nove situacije. A ako stavite Ruse, koji su uglavnom impulzivan, manje analitičan narod, ako ih usporedite s nekim evropskim narodima, stavite te ljude na benzinsku postaju, oduzmete im gorivo, novac i možda nemaju ni WC gdje bi otišli. Dogodit će se neke smiješne situacije. Počinjemo s njihovim kampiranjem. Ali ovo kampiranje je u redu, vidjeli smo to. Samo vam želim pokazati njihovu opremu. Pogledajte ovo, zoomirajmo, idemo naprijed. I sada ova oprema za kampiranje. Tip ima kofer. Što je u koferu? Ovo je sve što je potrebno za kampiranje blizu benzinske postaje. Ovo je termosica. Tu su karte za igranje. Tu su cigarete, naravno, i još neka oprema koju ne prepoznajem. Izgleda kao oprema Jamesa Bonda za kampiranje kod benzinske postaje. Također, obratite pažnju na stol s kruhom od pšenice, bijelim kruhom. Rusi to uvijek masovno koriste. Obožavaju svoje sendviče od bijelog kruha s recimo šunkom i sirom i kakvim god kiselim krastavcima. Koriste ogromne količine ovih. A ove čaše ovdje, možda čista vodka, tko zna. Nije šala, zaista je piju direktno iz ovakvih plastičnih čaša. I ovo je tipično ruski raspored ovdje. Još jedan primjer, zapravo na istom mjestu. Ovi dečki su kampirali i ujutro im se kampiranje zapravo isplatilo, jer je stigao pravi kamion s gorivom. Čekali su, a dečki su se budili. Kamion s gorivom, pogledajte Lukoil, stvarno je stigao na Lukoilovu benzinsku postaju. I dečki zovu svoje prijatelje, spašeni smo, bogovi su nam dostavili benzin, hvala vam bogovi. Sad možemo dobiti malo toga. Ali situacija nije tako ružičasta, jer kamion s gorivom stiže, zar ne? Ali budući da prema ruskoj vladi i lokalnim vlastima na nekim benzinskim postajama više ne prodaju običnim ljudima, možete kupiti samo ako imate vaučer za savezne radnike ili neke tvrtke imaju vaučere. Tako da ljudi ovdje kampiraju danima. I onda stigne kamion s gorivom. A vozač kaže, ne mogu vam prodati. Gorivo ide u benzinsku postaju. Nije za vas. To je za ljude s vaučerima. Zamislite koliko ste ljuti. Proveli ste ovdje pola tjedna čekajući na ovo. A sada to prodaju samo nekom korumpiranom policajcu ili nekim liječnicima ili kome god ruske vlasti smatraju radnicima od ključne važnosti, a ne bilo kome drugome. To je ono što ljude izluđuje. Situacija je postala toliko očajna da kad ljudi primijete jedan od ovih kamiona s gorivom na cesti, ponekad se zaljepe za njih. Pokušavaju ih pratiti, presjeći im put, ponekad ih natjerati da stanu. Situacija na cestama postaje opasna kad su u pitanju ovi kamioni s gorivom, jer su sada prava rijetkost na ruskim cestama. Dakle da, ljudi ih prate gdje god idu. Ali ponekad ostavljaju gorivo do brodskih ruta ili tvornica, zrakoplovnih postrojenja, što god da je. Nije za civilnu upotrebu. Čak i za benzinske postaje ponekad nije za civile. Samo je za radnike od ključne važnosti, znaš. Zato su ljudi stvarno jako ljuti. Toliko ljuti da počinjemo viđati ovakve snimke. Dakle, ruski muškarac se zapravo penje na njega. To je Jack Sparrow iz Rusije. Ruski pijani Jack Sparrow ukrcava se na cisternu za gorivo. Ne znam što pokušava napraviti. Isisati tih 100 tona goriva. Ne pitaj me, ali ovo je video. Zapravo sam ga prenio. I bum, evo ga. Ne znam što se dalje dogodilo. Ne pitaj me. To je Rusija, sve je moguće. Otmeli su ga vanzemaljci ili nešto slično. I gdje god postoji benzinska postaja koja još uvijek prodaje gorivo civilima, imamo ovakvu situaciju. Ova žena jede suši, bit će u redu. Jede suši, kaže da je strašno živjeti lako i usputno snima kako se vodi velika borba za crpnu stanicu. Ljudi se stvarno upuštaju u tučnjave, kao predugo si ovdje, sad je moj red, bam, čekali su 2 sata i onda se potuku. A ovo je kompilacija toga. I tako dalje. Čak i muškarci protiv žena, žene protiv... Oni ne biraju, to je Rusija. To što si žena ne daje ti nikakvu zaštitu tipa ne smiješ me udariti. To ne postoji u Rusiji od kad je Putin već prije nekoliko godina dekriminalizirao obiteljsko nasilje.
To znači da je u Rusiji na neki način normalizirano da muškarac udari ženu i da žena udari muškarca. To se također vrlo često događa. Nisu samo muškarci ti koji udaraju žene, već i žene udaraju muškarce, i to tavama, noževima i svim mogućim stvarima. To je loše. Dakle, žene često budu pretučene, a i muškarci često budu pretučeni. Svi budu pretučeni na benzinskim postajama. Sada to zovu ratovi na benzinskim postajama. Ima toliko videa da bih mogao napraviti cijeli prokleti video o tome. Još jedan primjer toga je da ljudi zapravo žive u svojim automobilima. Sad pogledajte ovog čovjeka koji kampira ovdje već 2 dana u autu, dok je trebao raditi. Ovo je rusko gospodarstvo, čiji radnici sada nisu mobilizirani u specijalnoj vojnoj operaciji, već na benzinskim postajama samo čekaju. Ovo su 100 milijardi koje se ne zarađuju, jer radna snaga samo čeka na benzin. To je kraj, prijatelji. Želio bih povući ono što sam rekao. U svom vlastitom videu od prije nekoliko tjedana o benzinu, gdje sam rekao da biste trebali doći posjetiti Moskvu. Da u Moskvi ima benzina. Možete natočiti i otići. Kao što je rekao, dođite u Moskvu, ovdje ima benzina i tako dalje. Prošlog tjedna sam uspio napuniti svoj rezervoar čistom srećom. Sada, tjedan dana kasnije, živim u svom autu već 2 dana i ima 100 i 1000 ljudi poput mene. A to su radni ljudi u Rusiji. Ljudi koji imaju posao, moraju ići na posao. Ne mogu jer nemaju goriva. Njihov šef kaže, nabavi gorivo, dovraga. Nije me briga, nabavi gorivo i vrati se. Pa oni kažu, dobro, moram nabaviti gorivo. Odu i čekaju na benzinskoj postaji 2 dana, što znači da posao nije obavljen, što znači da tvrtka ima gubitke, što znači da ruski BDP pada. To su stvarni ljudi izvučeni iz radne snage jer čekaju benzin. To nije mala stvar. Najveći problem za rusku radnu snagu je to što muškarci radne dobi ne rade. Na primjer, Rusija još uvijek ima i male tvrtke. Sve one izumiru. Ono što će uglavnom preživjeti su velike tvrtke koje subvencionira država. Tvrtke za oružje, naftne tvrtke, plinske tvrtke. Ali ovo je Ruskinja s malom tvrtkom, kako bismo možda ti i ja mogli imati u Europi, Americi ili Kanadi. To je mala tvrtka u kojoj radiš ti i možda još nekoliko ljudi. Ova Ruskinja pokušava napraviti isto, ali živi u Rusiji. To je potpuno drugačija situacija. Ja sam jednostavno u šoku. Zaposlenik benzinske postaje upravo je prošao pored svih automobila u redu i rekao da danas neće biti goriva. Živimo u 21. stoljeću, u doba tehnologije. Ali to je ono što ona krivo shvaća. Mi živimo u njemu. Oni ne žive u njemu. To je Rusija. Oni stvarno ne žive u 21. stoljeću. Rekao bih da zapravo ne žive ni u 20. stoljeću. U nekim ruralnim područjima 19. stoljeće, ali definitivno ne. 21. stoljeće u Rusiji postoji samo u velikim gradovima. Za sve ostalo, slobodno oduzmi 50 godina. Uopće nemamo signal. Ne mogu čak ni hitno nazvati svog muža. Ne mogu voditi posao kako treba. Pošto on ima posao, imamo gubitke. Zna što ne trpi gubitke. Njene usne. Jer postaju sve veće i veće što više gubitaka ima. Zato ne znam što je s Ruskinjama. Iz nekog razloga njihov idol ljepote je riba. Ne znam zašto. Ovdje u Estoniji nije tako. Ali ako pređeš granicu, čak i nekoliko kilometara, sve one toliko vole ribe da žele izgledati kao one. Ne pitaj mene. To je sve što Ruskinje rade. Iz nekog razloga ubrizgavaju nešto u usne. Mi doslovno ne možemo ništa. Ne možeš natočiti gorivo u auto. Ja čak nemam dovoljno da se odvezem kući. Znaš kako, postoje situacije koje su dovoljno male, malo neugodne. Ignoriraš ih. Onda se kasnije vrate još veće. I opet ih ignoriraš jer su sad malo veće. Još je više gnjavaže. I onda to ignoriraš. 30 godina. I onda ta situacija započne rat s miroljubivom susjednom zemljom i želi eliminirati njihov narod. Želi tamo počiniti genocid. I onda se ta zemlja brani. Pa ovo je Rusija. Ruski narod ima zajedničku odgovornost za odluke Putina. Za odluke vlade, jer su to dopustili. Nijedna vlada ne može raditi to što radi bez da narod to dopusti. Ako je sustav demokratski, vlada napravi nešto loše, onda sljedeći put jednostavno neće biti izabrani. Tako ljudi preuzimaju kontrolu nad situacijom. Oni izlaze na izbore. I sigurno, bez sumnje, ti ljudi koji više nisu popularni, bit će izbačeni na izborima. Tako demokracija funkcionira u Estoniji. U Rusiji su ljudi desetljećima govorili, uvijek su u intervjuima govorili, ne zanima me politika. Ne sudjelujem u tome jer je tajni dogovor, kao što sam spomenuo, bio. Ti učini moj život boljim, ja se ne bavim politikom. Ne zahtijevam taj demokratski sustav u svojoj zemlji. Ne dijelim nikakvu odgovornost za ono što vi radite, ali zapravo dijele. Oni omogućuju. Oni su ti koji to omogućuju.
Oni su omogućili ovoj vladi i Putinu i ovoj kleptokraciji da izrastu u tumor koji sada prijeti gotovo cijeloj Europi. Dakle da, ova Ruskinja dijeli odgovornost jer nije sudjelovala u demokratskom sustavu koji je postojao u Rusiji. Usput rečeno, pred kraj Jeljcinove vladavine. Izbori su bili demokratski. Ljudi su izlazili na izbore i mogli su izabrati koga god su htjeli. Ali Putin je sve to promijenio. Žao mi je ljudi koji pate, ali ponekad mislim da je bol nužna za rast. I mislim da je ovo samo mala količina boli u usporedbi s onim što Ukrajinci proživljavaju svaki dan. Dakle, mislim da je potrebno još više boli da bi ova osoba nešto naučila. A ovo je mala količina te boli. Dakle, gledam ovo i mislim si, dobro, napokon imaš priliku vidjeti stvarnost. Koja je stvarnost? Pa stvarnost je da je jučer još jednu rusku rafineriju nafte pogodio ukrajinski dronovi. I to ne malo. Govorimo o rafineriji Nižnji Komsoj, koja se nalazi s druge strane Moskve. Jako, jako daleko. Dakle, ukrajinski dronovi su ponovno preletjeli gotovo 1000 km iznad neprijateljskog teritorija, vrlo nisko, znate, tik iznad krošnji drveća, vrlo glasno. Svi su ih vidjeli, svi su ih snimali, a nitko ih nije srušio. I letjeli su do ove rafinerije Nižnji Komsoj, koja prerađuje 17 milijuna tona nafte, što je apsolutno ogromna rafinerija. I tamo su spontano eksplodirali ili su je pogodili krhotinama, kako Rusi kažu. Bum, to je ishod. Ove sirene me uvijek podsjećaju na boravak u Kijevu. Uvijek. Budili smo se uz ovo svake noći, praktički. Ili 8 puta. Dakle, ova Ruskinja plače, a onda da, bio sam tamo 8 puta. Ali tamo žive ljudi koji imaju djecu koje moraju ići u vrtić, ne mogu spavati, plaću i boje se. A njihove temeljne uspomene koje se stvaraju u mozgu u toj ranoj dobi, bit će ove sirene za zračnu uzbunu. Dakle, ako pogledate tu stvarnost, ne mogu osjećati žaljenje ni za jednog Rusa zbog bilo kakve boli koju sada proživljavaju, jer su to prihvatili. Oni su dopustili da se to dogodi. Oni su omogućili da se ovaj rat dogodi, time što 30 godina nisu učinili ništa protiv svoje fašističke kriminalne vlasti. Zato gori Rusijo, gori. U ovom sljedećem videu vidite radnike rafinerije u Nižnjem Komskoju, kako samo promatraju ukrajinski dron koji vrlo mirno i polako klizi, pravi S uzorak, pokušavajući izbjeći protuzračnu vatru, koje usput rečeno nema. Jedna od najvećih ruskih rafinerija nema protuzračne obrane. Ovaj dron izbjegava vatru koja ne postoji i onda možda pilot shvati. Dobro, dovoljno dobar cilj. I onda dron jednostavno zaranja u nju. I svi ti radnici, usput, želim nešto istaknuti. Sada možda mislite, ako ste postali žrtva bilo kakve ruske propagande, to se događa. Nemojte kriviti sebe. Ali ja sam ovdje da to razotkrijem. Rusija je prava staromodna europska država sa svojim kršćanskim vrijednostima i obiteljskim tradicijama i svim tim pričama. Ne. Veliki dio ruskog stanovništva su muslimani. Ogroman udio čine imigranti iz, na primjer, Indije, Nepala, Bangladeša. Čak ni ovi radnici ovdje nisu Rusi. To su imigrantski radnici, nisu ruski muškarci. Puno ih je. Ako pogledaš bilo šta od toga, čak i ono što mi imamo, možda imamo čak i Kineze. U Rusiji također radi puno Kineza. Ne govorimo, recimo, 1%. Ne, govorimo desecima milijuna imigranata i imigrantskih radnika u Rusiji. I oni to ne pokazuju jer to ne ide u rusku propagandu namijenjenu Zapadu. Za ljude koji možda žele da njihova vlada na Zapadu bude više staromodna i tradicionalna. Oni gledaju rusku propagandu, kao ovo je ta zemlja. Kršćanske vrijednosti i bijelci, zar ne? Uopće nije tako. Uopće nije tako. Samo ću to proguglati, da vidimo što će izaći. Procjene pokazuju da u Rusiji živi oko 16 do 25 milijuna muslimana, što čini gotovo 20% stanovništva. U redu je, nemam ništa protiv muslimana. Samo kažem, ti ljudi koji ponekad vidim kako komentiraju da je Rusija tradicionalistička zemlja, u njihovim očima to znači bijela kršćanska nacija. To uopće nije slučaj. Ali znam da definitivno nisam dovoljan da razbijem propagandna uvjerenja nekih ljudi, pa nastavi. Samo da vam pokažem kako se ti imigrantski radnici stvarno osjećaju zbog tog drona koji stoji u njihovoj rafineriji. Evo, priredili smo im zračni spektakl. Zvižde, uživaju u tome. To je zračni spektakl za njih.
Vide ukrajinski dron kako pogađa njihovo radno mjesto i kao da govore: da, samo naprijed, sine. Kao da gledaju zračni spektakl. Dobro, sad trče. Dobro, ali ti zvižduci su kao da navijaju za dron. I usput, što je najgore, stojiš u redu za gorivo pokraj ove rafinerije 2 dana čekajući gorivo koje dolazi baš iz ove rafinerije. A onda vidiš kako ukrajinski dronovi pogađaju tu rafineriju. To je najgore od najgoreg. Upravo si saznao da nema šanse da dobiješ gorivo jer je tvornica koja ga proizvodi u plamenu. To je užasno. Na kraju ću ti dati analizu zašto je situacija u ruskoj industriji prerade nafte toliko loša, čak i za rafinerije koje rade, jer sve je to jedan sustav. Ako iz sustava ukloniš neke kapacitete, to utječe na sve ostale proizvođače i kapacitete. U ovom slučaju na druge rafinerije nafte koje još rade. Također ćemo vidjeti značajan porast neispravnih ruskih rafinerija. Za to postoji nekoliko razloga, a 3 ću sada ovdje spomenuti. Prvo, Rusima brzo ponestaje goriva i zbog političkog pritiska će tjerati preostale rafinerije preko normalnih radnih parametara, što povećava trošenje i na kraju dovodi do kvara dijelova. Drugo, povećana potrošnja dijelova također će predstavljati opterećenje u situaciji s rezervnim dijelovima. Rafinerije se sastoje od milijuna dijelova, od kojih su mnogi u ograničenoj količini, jer se proizvode u inozemstvu. Oni su također pod teškim sankcijama i do Rusije stižu tek nakon dugotrajnog putovanja kroz mnoge posrednike. Usput, najveće i najmodernije ruske rafinerije, jedinice za krekiranje, destilacijski tornjevi, uglavnom su izgrađeni od strane europskih tvrtki, koje to više ne rade. Oni ih više ne održavaju, dakle ako se pokvare, uništeni su. To je to. Kina može napraviti zamjene, ali to ne čini. Nismo vidjeli da Kina zamjenjuje ove jedinice. Nismo vidjeli da Kina masovno šalje jedinice za destilaciju nafte u Rusiju. Ja to nisam vidio. Treće, čak i kad ukrajinski dronovi ne stignu do rafinerija, često se uvode hitna gašenja kada se ukrajinski dronovi približavaju rafinerijama. Sama ta procedura oštećuje rafineriju, iako je to još uvijek bolje nego da potpuno napunjeni toranj za destilaciju pogodi dron. Vidite, to je ono što ja ne razumijem. Znam da je to istina, ali možete u komentarima objasniti da gašenje radnog tornja za destilaciju zapravo oštećuje taj toranj. Dizajniran je i izgrađen tako da neprekidno radi. Ne razumijem točno zašto ga to oštećuje, ali toliko sam puta to čuo da vjerujem da je istina. Ali mislim da neki od vas sigurno znaju zašto dolazi do oštećenja ako ga samo redovito gasite. To zapravo oštećuje postrojenje. I to se događa zato što dolaze dronovi, zaustavljate rafineriju. Slobodno meni i drugim čitateljima to objasnite u komentarima. Hvala vam prijatelji što gledate i što se uvijek iznova vraćate. Javljat ću vam se svakog ponedjeljka, srijede i petka. Do sljedećeg videa svakako se pretplatite na kanal i doviđenja.